Tako je. Nema još pravo glasa. Ako možete bliže, molim vas. Da budem ovako na mini, znaš. Ma, znaš. Ne prvi. Znate, pet izbojne jedinice. Oni su doma meni, koji su zapravo Vinkovce. A u Slavoni da i ne govorim. Neki dan sam bio na jednom sučeljavanju sa njihovim glavnim predstavnikom i rekao sam, vi kradete sve od kokoši, šahti, armaturnog željeza do energetskih firmi i svemirske tehnologije. A onda sam shvatio, na kraju čovjek je za vrijeme emisije krao, vjerovali ili ne, krao je vrijeme. Dakle, on se javio i kad mu je voditeljica dala riječ i kad mu nije dala riječ. Dakle, to je jedan još... Slavonija je prošla teška vremena u posljednjih 30 godina, a zadnja je svakako ona afera sa afričkom svinjskom kugom. Dakle, dok su slavonski seljaci trpili velike posljedice zbog nepravovremenog, nestručnog djelovanja hrvatske vlade, neko se opet obogatio. Sad kad bi postavio nagradno pitanje, ne bi trebalo puno da se da točan odgovor. Preko Hrvatskog sabora do Brisela. I na svakoj od tih razina pokazali da se politikom možeš baviti na drugi način. Onda donesu Lex AP kako bi se onima koje ne mogu podmititi začepila usta. Ali ni to nije dovoljno. Jer hrvatski ljudi su ponosni i znaju se boriti protiv nepravde. E onda, za te dolazi Turudić. Kako bi sve predmete, kao što je onaj, recimo, Gabrijele Žalac, koji upravo iz ovog kraja se i dalje držalo u ladicama. To je ta Plenkovićeva Hrvatska. To pokušava prikriti. Ali postoji druga Hrvatska. Ta Hrvatska danas stoji ovdje pred vama. To je Hrvatska koja želi graditi. To je Hrvatska koja želi stvarati. To je Hrvatska koja nakon 17.4. želi besplatne vrtiće za svu djecu. Koja želi veće plaće. Koja želi veće mirovine. I koja to zna ostvariti. U 4 godine vratit ćemo hrvatskim umirovljenicima ono što im je Plenković uzeo u 8. Ovo je jedina opcija koja to može ostvariti. I za hrvatsku djecu, i za hrvatske radnike, za mlade da ne odlaze iz Hrvatske, ali i za hrvatske umirovljenike koji su 30 ili 40 godina uložili svoje ruke, svoja leđa da grade ovu zemlju. Ajde dođi na sučeljavanje i to pokaži. Ili će se pokazati istina. Da nemaš hrabrosti jer nakon 8 godina nemaš što reći. Jer su sve tvoje laži od strane hrvatskih ljudi do sada već viđene i razotkrivene. Stari moj, ili dođi na sučeljavanje, ili šuti jer si potpuna kukavica. Hvala, ako imate pitanja, tu smo na njih odgovoriti.